Evo, dobra večer. Vidim da me svi čujete. E, Balint Varga je i večeras imamo webinar. Evo sada u ovom ljetnom periodu vidjeli ste, prošli tjedan smo imali ponedjeljak i četvrtak. Evo samo još i da Skype isključimo i onda neće niko smetati. I tako da, pošto ne radimo toliko offline seminara po gradovima, da ipak budemo više u toku, pa tko može, ponedjeljak, četvrtak u 20 sati, jednom ću ja, jednom netko drugi, ali uvijek ćemo imati nove informacije, a vjerujem da i danas ima nekih novih ljudi, pa ako ima netko ko večeras prvih puta čuje za ovaj projekat, ovdje lijevo u chatu možete samo upisati ja ili prvi puta, tako da znamo da li ima nekoga i od novih ljudi. Evo iz Banja Luke imamo pozdrav, a Milja, da, da, dobro. Danas imamo i neke nove stvari, održat ćemo i prezentaciju ovoga projekta, još ima jedna informacija. Danas smo dogovorili jedan offline seminar, odnosno jednu, jedan info sastanak u Zagrebu. I to će biti sada u petak. Slučajno je 13. i bit će dosta rano u 16 sati. To sam dogovorio za jednu grupu, ali naravno svi ste dobro došli. Održat ćemo znači kompletno. Sve poslovno i bit će na starom mjestu na Srebrnjaku 127, a to ću je objaviti i u grupi. <gled> Možemo krenuti sa novostima. Jedna od novosti koje ste možda već i vidjeli, a to je da je delegacija Ujedinjenih Arabskih Emirata posjetila naš ekotehnopark u Minsku i znamo da se za taj posjet pripremalo šest mjeseci, su radili i gradili neke stvari, tako da toj delegaciji koja je naručila već i ciljane projekte i gdje će se uskoro početi i gradnja. Samo da zatvorim prozor, užasno pada kiša. da čujete i mene, ne samo ovaj pljusak. E tako. Dakle, Emirati su bili u posjetu u Minsku, pogledali su i to je jedan važan događaj za sve. To ćemo isto objaviti, detalje, što je bilo, kako su oni to pregledali. Dakle, došli su se na licu mjesta upoznati, ovo nije prva delegacija iz Emirata, koliko ja znam minimum treća, a možda su još koji puta bili. Uglavnom to je jako važna informacija, jer oni žele naručivati još projekata. Prezentacija Skyway tehnologije je bila u Vjetnamu, na VTV-u, to je vjetnamski TV kanal, tamo je bila jedna reportaža i oni imaju jako mnogo nepristupačnih dijelova i žele isto, znači razgovaralo se na toj konferenciji, tražili su rješenja za razvoj transportnih sustava i povećanje transportnih kapaciteta, zatim smanjenje onečišćenja okoliša. I glavni sadržaj je bio predstavljen na toj konferenciji za velike brzine što se tiče skyway -a. i to je bilo održano, ako se ne varam, 1. srpnja, znači 1.7. i tu, tu konferenciju je organizirala skupina skyway iz Bjelorusije, a sudjelovali su mnogi domaći i strani stručnjaci za transport tamo se razgovaralo da je Skyway primijenjen za mnoge zemlje i mnogo prednosti i za kraće vrijeme prevoza protiv zagađenja okoliša, rješavanje problema, zagušenja prometa i mnogo toga. Jel? A najbitnije je da se može graditi u područjima sa složenim terenom kao što su brda i rijeke, bez da kopaju duboko u zemlju, a ono što veseli i nas i njih, da je trošak ulaganja ove tehnologije od 5 pa čak i do 20 puta niži od ostalih današnjih tehnologija. I to je bilo tamo i predstavljeno na njihovoj televiziji, mnogi su prenijeli tu informaciju. Zatim, danas upravo baš danas, to je 9.7. je e, inženjering tvrtka CJSC, to je string tehnologija, dakle to je jedna korpo, e, kompanija unutar korporacije Skyway-a, koja sudjeluje znači, u izgradnji tehnologije za Skyway. Sudjelovali su na trećem međunarodnom kongresu i izložbi prometa, a danas je bilo otvaranje u Singapuru i događaj je organizirao Ured za zemljišni promet Singapura i Međunarodni savez javnog prijevoza. <clears throat> na toj manifestaciji sudjeluje oko 100 izlagača iz 25 zemalja. Dakle, Skyway ide široko na, na sve kontinente da se predstavi i to je isto nama jako važno jer pokazujemo jednu potpuno novu tehnologiju to je što se toga tiče onda imamo još jedan važan događaj odnosno informaciju primijetili ste da unatrag nekoliko mjeseci već sam pričao o tome da je bilo nekih promjena u našim dionicama odnosno kada uđete u back office pa idete na moje ulaganje moje potvrde ili my investment pa my certificate tamo ste mogli vidjeti da je sada posloženo ne znam da li ima neko da još nije ali popis investitora tvrtke skyway capital je prebačen u registar skyway holding Dakle, taj čin prijenosa je potpisan i zapečačen. A investitori čiji su podaci bili na popisu, mogli su pristupiti izvodu iz registra na osobnom uredu Skyvi Kapitala. Dakle, može se onda i naručivati certifikati, tko to želi. I od sada, je razlika od sada da će se sva ulaganja izvršena tijekom izvještajnog razdoblja spojiti u jednu i bit će prikazana u općem registru u jednoj liniji. Mi smo do sada za svaki paket, pak ste imali 10 ili 15 paketa od 250 dolara, za svaki je bio i ugovor i certifikat i sve, a sada će to sve objedinuti. I ovdje su se odmah i pohvalili, da je tijekom izvještajnog razdoblja, a to je negdje čini mi se od proćeg do, do ovih dana. Skyway Capital je učinio jedan veliki posao i priukao ogroman broj novih investitora, a to su ljudi iz više od 20 zemalja u svijetu. Ovdje mogu reći da je dosta afričkih zemalja, ali i azijskih zemalja i Južne Amerike. Evo to je otprilike Skoro 20 zemalja jer iz Europe već gotovo svako je investirao. A to su ljudi koji, koji vjeruju u projekt SkyWay Transport. Zahvaljujući njima. Skyway ostvaruje tehnologiju i uskoro će se ići na svjetsko tržište i ostvarit će se prava revolucija u svijetu prijevoza na svjetsko tržište, to se misli znači na burzu, to je ono što svi sa velikim nestrpljenjem čekamo. Zatim imam ovdje jednu ružnu informaciju, a to je ova slika. Dionice skyway 3 do 5 dolara u listopadu. E sad, istina, ne piše koje godine, ali svi su to protumačili za ovu godinu. Prvo, ovo nije Skyway Capital, to je držana konferencija od jednoga člana, ja ne znam koji je taj član, od sviga. Vi znate da postoje tri kompanije koje prodaju dionice. Jedna je RSV System, oni nemaju marketing plan, to je web stranica. I tamo se učlanite, kupite, dobijete dionice i to je sve. Druga je uh, Svig, znači to je jedna kompanija, uglavnom uh, su to iz Danske, Finske, Norveške, Švedske, Estonije, dakle taj, taj dio, taj sjeverni dio, i uh, to je isto grupa investitora kao i Skyway Capital, i to je njihov webinar bio, dakle to nije bio naš od Skyway Capitala, i vidite ovdje, ispod tog YouTube videa se može vidjeti, ja sam danas čitao, 99% negativni komentari, ono mogu reći slobodno, ispljuvali su to, jer naravno nemoguće je. I da je 3 do 5 centa, i to bi bilo previše za 3 mjeseca, jer ne može kompanija za 3 mjeseca biti 5 puta veća pogotovo što još nisu počeli graditi i nisu počeli zarađivati. Dakle, oni su dobili već neke novce od uplate, od tih ciljanih projekata, ali kada se sve to izgradi i kada krene dakle, pravo raditi Skyway, jer još uvijek jednim dijelom ovise o nama, jer mi financiramo čitav taj projekat, ali ciljani projekti još nisu pravo krenuli i to je nerealno i zato sam je rekao nijednu službenu informaciju nemojte objavljivati jer to je zavarivanje ljudi, odnosno varanje ljudi i kasnije će vam ti isti investitori koji su radi te reklame ušli zvati vas u desetom mjesecu, u listopadu ili oktobru i krivi će i vas i firmu da nije 5 dolara. Pa normalno, logički, ne smijemo tako ni razmišljati. Dakle, dobio sam od mnogih od vas već, slali ste mi tu informaciju i evo odlučio sam da vam pojasnim malo kako to izgleda. Evo, dakle, uvijek službene informacije i na službenim informacijama na RSV sistemu, jel? to je službeni i koji koristi Skyway Capital, jer on je, ajmo reći, neutralan, a svi ajmo reći, konkurencija Skyway Capital. Dakle, različite, dvije različite firme koje nemaju nikakve veze jedno sa drugim, samo i jedni i drugi kupuju dionice od holdinga i prodaju nama kao malim investitorima. Dakle, samo je to i mi ćemo i u Ekotehnu parku vidjeti te ljude i prošle godine, 1.7. su oni bili. Naravno, 2.7. nisu bili na kongresu jer je to organizirao Skyway Capital sa Junitskim. Njih je bila, ne znam koliko ih je bila, nekoliko stotina ih je bilo, jel? Dakle, nije to tako velika organizacija, Imaju malo i drugačiji marketing plan, ali nema veze, mislim, dobro je da ima više, tako su odlučili još 2014. da se ide na tri fronta, pa koja uspije, ja ne znam koji je omjer, ali mislim da je bar 80% dionica Skyway Capital prodao, a ostalo je RSV i svih. RSV je vrlo malo, zato što, Tamo imate web stranicu i nemate ljude koji će davati informaciju, motivirati i sve. Uglavnom tamo su ušli neki investitori koji su saznali za to i kupili i nisu širili dalje. Jel? A ovi iz Litvanije, to su iz KV Kapitala. Da, ja barem mislim da je, nisam 100% siguran. Zatim imamo jednu informaciju, govorilo se o Krimu, to je jel, ruski taj rusko područje i tamo ima veliko zagađenje i jedan poznati znanstvenik je tamo prezentirao sve pohvalno za Skyway da je to najbolja opcija i ponudili su čak i jedan pilot projekt Skyway da se tamo napravi pa ćemo vidjeti možda bude i od toga. <klično> važno za one ljude koji idu na Ecofest. Dana je informacija da je 25 dolara, znači četvrtog smo na Ecofestu u Marini Gorka, a petog smo u hotelu Beining ili Peking i tamo smo mi zadnji puta bili, bilo je šesto mjesta. U back office -u možete vidjeti informaciju i do 25.7 ćemo moći kupiti ulaznicu. To je 25 dolara samo i traja će od 10 checking, 11 sati do 15 sati, a nakon toga fotografiranje i razgovori do navečer sa predstavnicima Skywaya, Skyway Kapitala, naravno bit će tamo i Junitski, bit će i Viktor Baborin i svi predstavnici SkyWay Kapitala. <hums> Evo i to smo rekli, da vidim ovdje. Onda ima jedna informacija koju nažalost nisam stigao pripremiti, e, imam je na mađarskom, ali evo prevešću, tako da imamo to na hrvatskom, ovo je isto skroz nova, e, možda neki već znate, to su oni odgovori Junickog na kritičare, takozvane stručnjake iz fotelje, tako su to nazvali i prevest ću ja tu informaciju pa ću dati u Skyway našu grupu pa ćete moći pročitati. To su argumenti što govori Junicki zašto je bolje staviti više manjih vozila, a ne jedno veliko i teško, jer tada konstrukcija puno jeftinija i lakše za održavanje. I na taj način je isplativije i manja vozila troše manje i goriva. I na taj način je kompletan ovaj transportni sistem jeftiniji. Ja se sjećam još iz uvijek se vraćam na te naučno fantastične filmove. Bio sam uvijek veliki ljubitelj i sad isto. I tamo uvijek su bila mala vozila. Dakle, već tada su to je bio, već 60 godina, već tada su i ti producenti znali da će se jednog dana u budućnosti razvijati dakle mala vozila gdje će biti ne znam 5-10 putnika I, i na taj način puno brže i efikasnije se može prevesti ovi putnici ovo smo isto rekli da vidimo šta ima Zadnji put sam govorio da imamo suradnju sa DAS Out System i tu imamo službene informacije da će raditi mnoge pripreme i to su programi koji omogućuju da se proizvede određeni dio za Skyway vozila ili za konstrukciju ili bilo što treba i da se unaprijed nađu eventualne greške i da se popravi i sa samim time razvoj je puno efikasniji dakle to je jedan najnoviji sistem a oni surađuju sa mnogim velikim svjetskim kompanijama koje su isto tako razvijaju nove sisteme i ono što mi ne vidimo i što se ne prezentira a naravno to je poslovna tajna trebamo znati da jako je tehnologija otišla naprijed što se tiče Skyvea. Oni su sada već na tome da završne radove rade sa ovim novim vozilom koje ćemo nažalost nećemo vidjeti, ali to je taktika u Ecoteknoparku jer žele ih prvo predstaviti kao svjetska premijera, a to će biti u Berlinu od 18. do 21. Znači na svjetskom Inotransajmu, i e, nakon toga ga odvoze u e, Park i tamo će se raditi testiranja, certifikacija, dakle to je vozilo koje može e, dostići i 500 km na sat. Ali mi ćemo imati što šta toga vidjeti u Eko Parku i čuti nove informacije. Evo ja sad već to uvijek naglašavam da to nije sigurno, ali je Junitski nagovjestio da je lako moguće da se prodaju. I sad zadnja informacija koju sam čuo da je moguće da će još samo oko dva mjeseca biti dionica. Dakle, zato i ovi iz Sviga vjeruju da će se prodavati do 9. mjeseca, a onda u 10. mjesecu oni odma bubnu 5 dolara, jel, dionica. Mislim, neće kompanija izaći na vanjsko tržište, na burzu u 10. mjesecu, to je sigurno, jer treba tu i završiti te pripreme i papir na to, a i treba projekti da krenu najbitnije izgradnja evo danas je neko stavio opet u našu grupu da gdje se vide lopate pa ne vide se lopate jer još nije Skyve ništa službeno objavio da li je počela negdje gradnja da li se gradi to ne mogu vam u ovom trenutku reći ja vjerujem čak i da je moguće da se već gradi ali sve će biti u pravo vrijeme znamo da smo dva projekta izgubili jer su preuhitrili informacije da li su prerano i naravno svjetski lobij je učinio svoje politika neka treća sila ne znamo i zato je junitski odlučio da će samo te informacije reći i to bi i vi i onaj koji je napisao taj komentar isto tako napravio ako je dovoljno pametan da ne daje informacije. Dakle, to je, ako imamo neke tajne, poslovne tajne, onda to nije dobro preuranjeno reći. Skyway je nova kompanija, ali se već toliko razvila da smo mi sada nadomak vanjskog tržišta, kako to službeno zovu, i nadomak smo otvaranje na burze. Ja ne vidim nikakvu prepreku sada, jer tehnologija je razvijena, imamo sada već koliko teretni program, imamo Unibike, imamo Unibus, imamo Unicar i sad ćemo imati ovaj Unibus za i e, Unitrak teretni, zato sam rekao, i sad ćemo imati taj e, Unibus koji ide 500 na sat. Imamo laku konstrukciju na žice, oni kažu taj strunski, imamo tu tvrdu, i imamo tu kao neku amortizirajuću, isto trebalo bi to nekako stručno prevesti. Uglavnom, sve je nova tehnologija. Skyway je sada u fazi razvoja i razvija ovu tehnologiju. I razvijat će ju još puno godina. jedan Mercedes već ne znam koliko preko 100 godina proizvodi automobile. Mislite da njihovi inženjeri spavaju, da se tamo ništa ne događa, zato što nisu dali neku informaciju da imaju novo električno vozilo. Ne, ne spavaju, nego troše ne milijune, nego možda desetine, ni desetine, stotine milijuna eura troše na razvoj novih tehnologija. I kada odrede da je sazrilo vrijeme, onda će samo izbaciti svoj električni automobil i svi će reći, hop, otkud sada Mercedes su novi električni automobil. Naravno, konkurencija nikada ne spava. I ako mislite da spava, onda ste zavarani, jer ona radi i kako. Dakle, i ti svjetski divovi, i automobilska industrija, i ostali, pa čak i željeznica isto, dakle, svi oni nešto razvijaju. Ali naravno one tajne projekte to neće otkrivati. A mi imamo taj handicap da smo potpuno novi na tržištu i onda nas neki gledaju popreko, neki gledaju a to će biti za 10 20 godina. Ali ja se radujem da ima i takvih kao što smo mi koji smo vjerovali u početku, pa smo gledali ilustracije, pa vizualizacije, pa smo dobili prvi katalog Inače, moja prva dva kataloga su mi ukrali, dakle, nekom je jako, jako trebalo. Neću reći gdje, da nikoga ne uvredim. Ali onda smo nabavili na stotine kataloga, tako da sada imamo i digitalno i tiskano izdanje. Pa smo dobili prva vozila na Inotransu, pa smo onda vidjeli u Ekoteknoparku, kad smo Kristijan i ja bili prošle godine prava vozila, a vjerujem da ćemo ove godine stati u red i provozati se sa Unibusom ili Unibajkom. Ja bih volio sa svim vozilima se provozati i isprobati, a sutra ćemo te dionice vidjeti vani negdje, da li u Švicarskoj prvo, da li u Turskoj, Emiratima, Indiji, Indoneziji, možda negdje blizu vas, a možda ćete se iznenaditi kad će jednom vaš grad reći, u planu za predstojeću godinu, evo, neka tamo tvrtka iz Bjelorusije, uzeli su ovdje i napravit će jednu dionicu 25 km, a vi niste imali pojma o tome. Pa naravno, jer Junicki nije htio otkriti da se ne bi konkurencija i lobi zaletili i odmah napali debelim Johnom. I to je sasvim razumljivo i sasvim jasno. A onome kome je nije jasno, a to je najčešće onome koji je uložio najmanji paket, on strahuje za svoje novce. Zato smo i ponudili ako neko baš jako se žuri, pa otkupit ćemo mi taj paket, platit će mu, nije nikakav problem. I neće ništa riskirati. A zadnji put čini mi se da sam spomenuo, to sam pročitao u službenom izvještaju za webinar: da će se tvrtka. Skyway kao kompanija dati mogućnost da vaše dionice prodate po povoljnijim uvjetima nego što ste kupili. Ako ste kupili za 1 cent, to će možda biti 3, možda 5, možda 20, nemam pojma. 1 dolar neće sigurno, ali znači više struko i ne morate čekati burzu, možda još godinu dana, nego ćete prodati, a izvući van taj novac na svoj bankovni račun ili kupiti dionice skyway ciljanih projekata. A u tom u tim dionicama koje će sada 4. ili 5. 8. u Bjelorusiji nama isprezentirati, ja jedva čekam te nove informacije, tamo ćemo imati mogućnost 20% token i 80% dionica i to će biti dakle, investicije koje će se ponuditi članovima po najpovoljnijoj cijeni i onda kasnije ti ciljani projekti i dionice ciljanih projekata će Skyway Capital preformulirat će se, imat će jedan drugi naziv, nešto tipa crowd investing i namjerava raditi još sljedeći 20-30 godina i namjerava u svaku zemlju ući koliko god je to moguće da bude i što službenije i da se radi dakle, jako, jako dugoročno za sve one koji nisu uspjeli sada kupiti dovoljan broj dionica da se mogu povući u mirovinu. Ha, koliki je to broj dionica? Pa ja bih rekao da već tamo 500-600 tisuća dionica tko ima, da bi mogao živjeti sasvim solidno od dividendi, da ne proda ni jednu dionicu, dakle da ima samo od dividendi. Jer <gled> znamo da od svih ciljanih projekata, općenito eh, osnivački kapital dionice koje je eh, kupujemo, eh, to će biti prave dionice na burzi, jel? ajde da i to razjasnimo, dakle mi sada financiramo Skyway, i od tog novca i dobijamo potvrde koliki broj dionica ćemo imati i onda kada izađe na burzu moćemo prodati te dionice ili ako ne dobivat ćemo dividendu. 400 milijardi dionica je izdano za ovaj projekat. Od toga 133 milijarde će ići na burzu, a od 133 milijarde 49% se, će se prodati SkyWay investitorima. To je dakle sada takva odluka. Da li će Unitske odlučiti prodati još nekoliko dionica, ali to će već ići drugačije, to sada ne znamo. 2014. kada su krenuli, isplanirali su da će to za neki tri godine prodati. Evo, mi smo sad u 2018. znači jednu godinu se produžilo. I podijelili su to u 15 faza, a mi smo sada negdje na sredini 12. faze. Dakle, 25 milijuna dolara je u ovim našim fazama sada, dionica, i najvjerojatnije je da će 13., 14. i 15. faza unitski pregovara sa velikim investicijskim fondovima. Ima tri zainteresirana ulagača ali taj fond je najzainteresiraniji, vjerojatno i najviše mogućnosti, znači da otkupi jednu, a možda i sve tri faze, znači to je maksimum 75 milijuna dolara, a jednom investicijskom fondu, koji će to ponuditi svojim ulagačima, ako stavi i 10%, odlično će zaraditi, ali znamo da se tu stavlja a kupit će za 1 centa, prodat će za 2 centa i računica, matematika je tu. Uglavnom, pregovara se za to i zato je najavljeno da je moguće da ovo bude i zadnja faza. Dakle, sada još 7, 8, možda 9 mjesec, možda bude i tako. Ja mislim da se Junicki zato odlučio to prodati, da se ipak ubrza jer bi te tri faze možda mi još godinu i pol dana prodavali, a ovako će se zatvoriti sistem i oni nestrpljivi, financijska konstrukcija će doći na svoje, jer će moći pretvoriti svoje dionice u neku svoju domaću valutu. Uglavnom, u kratko, Skyway projekt je jedan jedinstveni, potpuno novi projekt, Novi, nova vrsta transporta, ali osim toga Skyway ima i izgradnju e, takozvanih smart e, cities, pametnih gradova, gdje će se izgrađivati na potpuno e, čistom području, dakle u prirodi, zgrade, okućnice, kuće, gdje će ljudi moći živjeti, takav projekt od milijardu i pol dolara, je prodan i isfinanciran već za Abu Dhabi. I ja sam rekao kad tamo počne gradnja, kad se bude moglo nešto slikati, onda ćemo odletiti tamo ili otkrstariti i napravit ćemo fotografije i video snimke. Pa onda i ovi koji sada pitaju da li ima lopate ili bagera, onda će i oni dobiti, biti zadovoljni dobiti svoj odgovor. Ja sam po prirodi uvijek strpljiv i mislim da trebamo imati strpljenja jer ovo nije jedno novo vozilo. Znamo da je Tesla vozilo konstruirano 6 godina, jedno jedino vozilo i sa tim vozilom je izašao na burzu sa 6 dolara ili tako nešto, 6-7 dolara, a sada znamo da dionica vrijedi preko 350, skoro i 400 dolara. Mi ćemo izaći van ne sa jednim vozilom, nego sa tisuću vozila. Evo, informacija da uf, ne mogu nija sve popamtiti, ali nekoliko tisuća, 30 tisuća ili koliko vozila će, rekao sam to u zadnjem webinaru, proizvoditi, toliko će povećati kapacitet proizvodnja. Evo. To je sasvim dovoljno za početak, a u tim zemljama kao što je Indija, Indonezija, evo 10.000 vozila, hvala ti Miloše, u tim zemljama gdje će raditi više projekata, onda će samo tamo premjestiti proizvodnju i naravno uz kontroliranu proizvodnju i tamo moći isporučivati ta vozila. Što se tiče vozila, već sada u Minsku imaju kapacitet od desetak do petnaest vozila mjesečno napraviti, jer evo, proširili su, znamo, prije nekoliko mjeseci. Dakle, projekt Skyway se odlično razvija. Naravno da tu ima uvijek i neki problema, to je kompleksno, ali kao što ja vidim, oni rješavaju te probleme junitski jedan veliki čovjek, jedan geni, koji je već tri put dobio i ponudu za ovaj projekt, ali da proda tehnologiju, ali on ne želi da to dobije za to 100 milijuna dolara i da to završi na, ispod neke police i da se nikada ne razvije kao mnogi takvi projekti, nego je njegov životni san da se to napravi a to pokazuje i da je izgrađen taj park. Mi sada idemo na treći ekofest. Na prvom ekofestu je bio šator i bili su temelji i nekoliko betonskih stupova. Na drugom smo već mogli vidjeti dvije, dvije trase, jednu laku i jednu čvrstu konstrukciju, a sada čini mi se da ima četiri trasa i puno novih vozila. I svake godine će raditi takav EcoFest. Ove godine 6000 ljudi iz čitavog svijeta će biti tamo, iz Vijetnama, Singapura, Južne Amerike, čitave Europe, Azije, dakle, svi će biti tamo. I ono što je jako važno, da određeni dio novca troše na te svjetske kongrese, na sajmove, izložbe, gdje predstavljaju ovu tehnologiju. Svatko razuman, i dobro namjeran, može vidjeti da je ovo realan projekt i da smo već na fazi da se to odlično razvije. Mi kada želimo naš novac unovčiti, stavimo u banku. Nekada smo imali 8 do 10% godišnje kamate i bili smo zadovoljni i stavili smo da nam se kamati i da koji ima malo više novaca mogu i živjeti od kamata. Danas znamo da je to ispod 1% u većini banaka u Europi, pa čak i 0, nekoliko posto. I kad nam neko ponudi da ćete dobiti 100% godišnje, to je ono nevjerojatno puno. A ovdje smo kupovali za 1 ili 2 centa, a mi ćemo startati sa 1 dolar i naravno onda kreću veliki investitori koji kupuju samo na burzi jer se onda firma već pokazala da je stala na svoje noge i pokazala je vjerodostojnost tako da ja uvijek spomenem barem nekoliko mjeseci sačuvajte vaše dionice sačekajte možda budu dva možda tri možda 5 dolara to ne možemo sada znati ali bilo bi nam žao da prodamo za jedan dolar a za nekoliko dana skoči na 1,5 ili 2. Buduće eko parkove, već je dogovoreno u Izraelu. To nećemo mi financirati. Firma će nešto i sama, ali već imaju investitore zato koji to žele isfinancirati. Za Izrael za emirate imamo onu brzu prugu. I imamo u Brazilu koji isto žele isfinancirati jedan ekotehnopark. Za Kanadu ne znam, iako je tamo već određeno zemljište. A mislim da, ne mislim nego sam siguran da to neće financirati mali investitori jer neće imati dobiti od toga. Ovaj prvi osnivački kapital je nešto sasvim drugo, jer smo mi sudjelovali u izgradnji toga i nama je kompanija obećala da će nam dati dionice za to i sa tim dionicama ćemo mi profitirati ili sa dividendama ili sa prodajom dionica dakle na taj način to funkcionira a proizvodnja neće ići za parkove u ovom slučaju je proizvodnja u gradu Minsku, a ekoteknopark je u Marini Gorka koja je 65 km udaljeno od Minska, a u Indiji na primjer će se izgraditi tvornica za proizvodnju Unibusa, Unibajka i tamo će to biti znači za tu državu ili za tu regiju. Na taj način svi ekotehnoparkovi će služiti i za testiranje, za dobivanje određenih novih certifikata. Ako neki certifikat u Europi vrijedi, možda neće vrijediti u Indiji ili obrnuto i onda će i tamo to trebati istestirati. Jer ako dođe neovisna kuća koja radi te certifikate i dobiva dozvolu da je dozvolu za promet, za javni, prijevoz javnih znači prijevoz javni prijevoz putnika oni moraju to negdje istestirati moraju napraviti homologaciju kada vi napravite jedan novi auto vi ga prijavite i onda se radi testiranje na asfaltu asfalta ima svugdje ali ovo mi ne možemo testirati na željezničkoj pruzi ne možemo ni na asfaltu pa ne možemo ni na nekoj, nekom aerodromu isto tako testirati kao što se nešto tako slično radi jer to zahtjeva potpuno novu konstrukciju i zato će i ekotehnoparkovi i služiti. A ujedno služi kao prezentacija svim delegacijama, evo kao što su sada Emirati došli vidjeti, pa poneki predsjednici delegacije raznih zemalja. Ja vjerujem da će i Medvedev prihvatiti poziv, znači premijer Rusije da dođe i da vidi ovu tehnologiju jer on je prije 5-6 godina bio izuzetno skeptičan ali sada u 12. mjesecu kada je vidio tehnologiju odmah je pozvao Junickog znači mu na Moskovskom sajmu je primijetio a nakon tjedan-dva je Junicki išao u Kremlju i tamo predstavio ruskim vlastima ovu našu tehnologiju Znamo da su mnogi gradovi, je izuzetno zainteresirani, znamo da će Argentina potpisati ugovor, to je već odlučeno, za teretni program, sada 4.8., to će biti onako svečano potpisivanje, i znamo da će Švicarska potpisati prvi ugovor koji je će biti ići preko blockchain tehnologije, dakle financirat će se preko tokena, jer se u Švicarskoj radi token za Skyway. I to će nama biti posebno interesantno, to će biti Unibike za transport turista, i pošto je to u srcu Europe i Švicarska koja je, ajmo reći, najuređenija zemlja na svijetu i jedni i mislim da se i tamo najbolje živi u bilo koje državi u svijetu. I to će biti nama isto jedna dobra reklama i to je dobro da je to sada već odlučeno i da će to biti tamo potpisano i to je jedna super informacija, a i motivacija za sve nas. Ja vjerujem kada i naše gradske vlasti vide tu tehnologiju da se počinje graditi tu negdje u europi onda će i oni biti zainteresirani jer ne postoji grad ne postoji država na svijetu kome ova tehnologija nije nepotrebna nego nužna da izmjeni da izbaci staru zahrđalu smrdljivu zagušujuću i, i, i tehnologiju koja izuzetno zagađuje nesigurnu tehnologiju da ubaci jednu novu čistu koja je ekološki najprihvatljivija najbrža što se tiče gradskoga prijevoza a međugradski prijevoz može konkurirati sa svim svjetskim željeznicama i sa najmodernijom i japanskim kineskim francuskim vlakovima što se tiče i cijene i brzine, a isto tako i avioindustriji. Jer do 2000 km rijetko da vi možete proći sa avionom, a da utrošite manje vremena nego sa jednim Unispeedom koji juri 500 na sat, a staje na stanici jednu ili dvije minute, iskrca je putnika, ukrca je kao jedan tramvaj ili gradski autobus koji stane na stanici. Dakle, nema nikakve posebne peripetije i to je ono najveličanstvenije što je moguće. A podržano je, svi, sve svjetske vlade će podržati iz tog razloga što je ekološki čista i prijatelj životinja, Znamo da je podignuto na višu razinu i znamo da neće udarati ni u pješake, ni u vozila druga, ne, nemogućnost je sudara e, životinje u Africi, u Australiji, pa i kod nas divlje životinje. Znamo da samo jedno je norveškoj te za tri mjeseca ubiju preko 200 jelena, željeznica, ja, znači to je, ja, to je strašan podatak. I mislim da će to biti nešto veličanstveno i revolucionarno. Spomenuo sam da je projekt odličan i za gradove, dakle ekološke gradove, zatim povezivanja tih zgrada koju tehnologiju ni jedna kompanija za sada nema. Zatim za e, rješenje problema luka koji e, imaju veliko zagušenje po 20-30 dana čekaju brodovi zato ima junitski rješenje i zato se isto pregovara sa dvije luke u indiji jednom u isto u emiratima i imamo još i svemirski program o kojemu ja rijetko govorim ali možemo spomenuti jer junitski je razvio tehnologiju sa kojom može u našu orbitu spojiti i slati teret koji je to je jedno od najskupljih ne nego najskuplje odnijeti nekoliko tona gore na satelitske stanice. A Junitski je, znamo, radio u sovjetskom svemirskom programu i on je tamo baš razvijao taj program, a privatno on to sada, kada Skyway malo ojača, moći će predstaviti i to će biti isto nešto fantastično. Oni koji budu dovoljno strpljivi, oni će jednog dana imati dionicu koja neće vrediti 1 dolar, ni 10 dolara, ni 50, nego će vrijediti 100, 200, 500, možda i više. Ja čvrsto vjerujem u to i znam da što više tehnologije, što više tisuća kilometara kompanija bude imala, jer to nisu samo vozila, to je konstrukcija, tu će se naplaćivati karte, ulaznice, Znamo da će i to ići blockchain tehnologijom. Znamo da ovo vozila nemaju vozača, automatizirani, potpuno automatizirani gradski prijevoz i to je ono što današnja, današnji znanstvenici u naslonačima koji nemaju uvida u ovu tehnologiju potpuno jednostavno ne mogu shvatiti, ne mogu vjerovati, ali svako može otići u park i vidjeti da se vozi bez vozača, a isto tako se mogu jedno za drugim voziti svake dvije sekunde, a svaki šest sekundi može ići već i brza pruga, 300 metara jedno za drugim. To je Junitski objasnio. Na autocesti se vozi prosjek 120-150 na sat, a vozila su isto tako 200-300 metara jedno za drugim i to je sasvim relativno sigurno. A ovdje je razlika u tome da ne može vozilo pogriješiti, ne može zaspati i naravno to je puno sigurniji način prijevoza nego bilo koji drugi od poznatih načina. Ako pogledamo 40 godina njegovog rada, urodilo je plodom, mi smo sada jako blizu i trebamo samo sačekati prevazit će još, možda su to mjeseci u pitanju, možda je jedna godina, to sada niko ne može znati, ali kad se zatvori konstrukcija financijska, onda će se odlučiti, onda je sljedeća odluka pripreme izlaza kva na svjetsku burzu, ne znam koji će prvo, London i Tokio, i to će biti naš eh, zadatak gotov, a od junickog <laughs> će njegov posao će trajati još godinama jer njegov život je u tome. Ja sad njega spominjem kao pojedinca jer on je to stvorio u svom umu, prenio na papir i uz mnogo godina testiranja i isprobavanja sada imamo tehnologiju koja funkcionira uživo, a sutra ćemo imati koja funkcionira na terenu i Ja stvarno vjerujem da smo napravili životni posao ulaganjem pamahar i nekih malih paketa. Ako ste i onaj najmanji paket kupili od 10, 15, 20 tisuća dionica i to će mnogima pomoći da se riješe možda stambeno pitanje, možda da se ponove sa nekim novim autom ili da se poplaćaju sve dugove i sve kredite što su imali i na taj način si pomognu u svom životu. Sasvim sam siguran da je to dobra odluka. Naravno, ne na nigdje garancije, nitko ne može 100% garantirati, ali kompanija je napravila ugovor da ako vama nakon 3 godine, točno 3 godine nakon isteka, ne želite imati dionice, vi možete reći, ja želim svoj novac nazad. Da će vam 3 do 5% godišnje kamate, vratiti nazad, zahvaliti se što ste pomogli u financiranju. I to je to. Uglavnom, ja vidim kao ovaj posao, odnosno ovu našu investiciju kao jedno dugoročno ulaganje, vidim kao mirovinu da nam to ostane za čitav život pa da i naše dionice ostavimo. U, u nasljedstvo našoj djeci pa vjerojatno i unucima. Ako ste vi vlasnik danas dionice Coca cola Facebooka, Googlea, imate jednu, imate sto, imate 1000 dionica, ne vjerujem da bi ih željeli sada prodati. Bez obzira što ste kupili možda za 20 dolara ili 50 pa sad vrijede nekoliko stotina nećete ih željeti prodavati. Tako i vlasnici Skyway dionica kad budu shvatili što su kupili, onda ih neće željeti prodavati. Nego će reći, e ovo, ostajem sebi, imam dividendu, koka, zlatna koka donosi zlatna jaja, a ostavit ću u nasljedstvo u oporuci svom sinu, kćeri, unucima ili tako dalje. Evo, za večeras toliko od mene slušajte ponovno u četvrtak webinar sa najnovim informacijama, a ovo što sam obećao za informacije, to ćemo danas i sutra postaviti u Facebook grupu. Trudimo se i dalje dati sve potrebne informacije, pratite, uđite u vaš back office, ako ne, ne morate, nemoj, nemojte svaki dan, iako mi ulazimo više puta, ali jednom, dva put jedno, provjerite malo, stavite na hrvatski jezik, već nakon 2-3 dana imate sve informacije prevedeno i na hrvatski i to je isto dakle, motivacija da se kompanija brine o svima. Evo, ja vam se zahvaljujem na pozornosti, želim vam svima ugodnu večer, želim vam puno uspjeha i vidimo se i čujemo se na sljedećem webinarima. Hvala lijepo.